Dobro jutro. Znate li što znači usidriti gornji dio tijela i nekada ga ne pomicati u vježbanju? Je li uvijek potrebno pomicati neki dio tijela kako bismo ga ojačali ili ga je katkada potrebno smiriti i stabilizirati? Odgovore saznajte u ovoj vrlo korisnoj, ali izvedivoj vježbi. Sjednite na sjedne kvrge i rebra spustite prema dolje, neka upadnu lagano u meso vašeg trbuha. Zatim krenite gibati vašu zdjelicu kako vam jednostavno dođe taj pokret na lopti. Znači kao da želite lagano, blago potaknuti vašu zdjelicu na gibanje, ali vodite računa o jednoj stvari, a to su rebra. Znači nemojte dopustiti da dok se vi gibate u zdjelici, da rebra prate taj pokret gibanja. Njih fiksirajte, stabilizirajte, to radite s korištenjem vaših mišića trbuha. Znači, najdublja muskulatura našeg trbuha sada odrađuje svoj zadatak snaženja. Pokrenite zdjelicu, neka teče. Sa stopalima osjetite potisak koji morate stvarati o pod. Znači, kao da se sa sve više pokreta lijepite za pod. Sa stopalima. Sada ću dodati malo aktivacije u zdjelicu na način da pokret radite kao da želite izgurati vašu loptu daleko od sebe, a onda ju želite gurnuti da prođe ispred vas. Pa ponovite. Znači, gurajte loptu daleko od sebe, a onda ju gurnite daleko ispred sebe. I to sve radite tako da se odgurujete vašim nogama. Kada zdjelica ide u ovom smjeru, povlačite stopalima prema sebi. Kad zdjelica ide iza vas, znači kad se uvijate u leđima, gurajte stopalima od sebe. Na ovaj način ćemo aktivirati vaše mišiće stražnje strane nogu. Dakle, guramo stopalima od sebe, povlačimo stopalima prema sebi i zdjelica se podvlači pod vas. Ne morate ništa dodatno aktivirati mišiće, stiskati, grčiti, napinjati, već će sam pokret zdjelice aktivirati sve vaše mišiće trupa i zdjelice koji su potrebni da bi rebra ostala na mjestu, a da bi se zdjelica gibala. Izuzetno bitni mišići zdjeličnog dna također se aktiviraju u ovoj vježbi. Sad ćemo dodati malo opterećenja i aktivirati više vašu unutarnju stranu nogu tako što ćete postaviti, na primjer, knjigu između vaših koljena, dodati potisak, znači da ta knjiga ne ode nikuda i raditi isti pokret. Znači stopalima guramo, stopalima povlačimo i držimo knjigu da nam ne ispadne na pod. Pazimo na rebra. I sada možete fino još više osjetiti aktivaciju unutarnje strane vaših nogu. Kako smo dodatno pojačali tu aktivnost mišića koji zapravo su nam bitni tijekom trudnoće, ali i kasnije nakon trudnoće, da se ponovno vrate u formu, u svoje prvobitno stanje. Gurajte loptu pod sebe i gurajte loptu od sebe. Ova vježba blago isteže vaše mišiće stražnjeg strane leđa, donjeg dijela leđa, pa će sve one trudnice ili majke koje imaju problema i bolova možda u donjem dijelu leđa imati izuzetno velike koristi od ove vježbe. Obično je naš mozak nakon ovakvog tipa vježbi najumorniji, jer mora koordinirati više stvari odjednom. Uz malo vježbe ići će vam sve lakše. Vidimo se sljedeći tjedan.